Možda boluješ za nju? Mene tuga mori za moju dragu gostu. Ti samo pjevaj, a ja nemam koru. Hvala Slavuju, hvala što si došao. Možda si sretan, a možda si i tužan. Možda i ti suziš, gnjezdo nisi našao, a ja bi mala dosta svoju zemlju dužu. Hvala Slavuju, hvala da ti pjevaš. Ja suzim i plačem, ruši mi se bosima. U plaminu gori, a ti ništa ne znaš. Novog gnjezdo vijaš, a mene duša gori. Poštovani prisutni, eselamu alejkum i dobrodošli na drugu u nizu promocija projekta Internacionalnog univerziteta, Departmana filoloških nauka i Departmana za umjetnost. Naime, riječ je o projektu koji treba prezentirati 10 pisaca, 10 likovnjaka. Na samom početku ste imali prilike čuti recitaciju Zerine Hadžiavdić na pjesmu Fatmira Baćija. Fatmir Baći je naš dragi prijatelj, prijatelj svih ljudi svijeta, a naročito prijatelj nas ovdje u Sandžaku i nas u Bosni. Fatmir Baći je rođen u Albaniji prije 54 godine, pjesnik je, esejista, prozaista, pripovjedač, književni kritičar i naravno slikar, a usto je uspio da napravi i jedan crtani film. Na motive iz dijela Fatmira Baćija studenti Departmana za umjetnost Internacionalnog univerziteta slikali su u prethodnom periodu i ta izložba se upravo nalazi ovdje pred nama. Imaćete prilike na kraju ovih iskazivanja impresija o dijelu Fatmira Baćija da pogledate ono kako su sami studenti doživjeli stvaralaštvo ili literarni iskaz našeg dragoga Fatmira Baćija. Dozvolite mi da na samom početku pozovem profesora Šerketa Krcića da on iznese svoje impresije i same izložbe i ujedno akceptualizaciju dijela Fatmira Baćija. Zahvaljujem. Assalamu alaikum i mirno veče, mir nama. Uvaženi predsjedniče, dozvolite da u ovom kratkom obraćanju susreta poezije i umjetnosti kao manifestacije ljudskih duhovnih prohtjeva na našem univerzitetu, gdje poezija i umjetnost idu ruka pod ruku. Ovdje taj susret nije samo sa poezijom i sa umjetnošću, nego i sa filozofijom i religijom, nego sa znanošću i sa ideologijom, ali sve na jednim kritičkim i humanističkim osnovama. U ovom trenutku, doista u jednom kraćem obraćanju, jedan pjesnik koji je rođen u jednoj zemlji i naravno želim da selamim i pozdravim sa njihovim izrazom mir vama, rođen je u zemlji Štipniji u vremenu kada je bio njegov vidik uski prolaz gdje se poezijom susreću nemogući znaci beskraja. Ovo sam ovu sintagmu upotrijebio da bi potkrijepio jednom egzistencijalističkom mišlju Miguela de Unamuna, u čijem jednom od najboljih dijela 20. stoljeća, Tragično osjećanje života, počinje: pustite me da sanjam, ako i san moj život, ne morate me buditi. I stihove malo prije koje ste čuli od naše recitatorke, pjesnik sanja svoju nedosanja u neizrecivu zemlju, svoju domovinu, svoj vatan na jednim imaginarnim osnovama jednosnoviće. I on je nikad nije tada vidio kad je pisao te pjesme. A pjesnik ima pravo. Ali veličina njegova jeste što je izazvao jednu plejadu mladih ljudi koji su stvarali ovdje zahvaljujući vizijama svog profesora doktora Puskovića, koje je možda trebalo on da se prvo obrati, jer on je proizveo jednu sjajnu plejadu mladih ljudi. I ako vidite gore slike Sumeje Bečović, naše studentice, rekao bi da to je slikarstvo jednog afirmisanog slikara iz Španije, iz Pariza, gdje se susreću umjetnički pokreti svih
stvaralaca svijeta, a ne u Novom Pazaru, u provinciji koji je stiješen između Srbije i Crne Gore. Ali da 10 ili više umjetnika iz Novog Pazara, predvođeni su Sumejom Bečović, zatim Nerminom Ćemanom, njegova slika posebno Mostar koji asocira ono o čemu naš pjesnik pjeva, Ulpeta Crnovršini, Miljana Kitanović, dozvolite neka imena, mora se poslužiti s obzirom da se radi o mlađim autorima, Milice Đorđević, zatim Melike Ačković, Demira Jevčanina, Ilde Kurbašević, Admira Drndića, Ajtane Gilić, Nermina Gilića, Samira Bogučenina, kao i slika koja objedljivo djeluje svjetski, našeg Musafira iz Albanije, Gazima Buanjakova, daju jednu izuzetnu impresiju. Ja ima kao čovjek koji vrši jednu recepciju umjetnosti, vodi u vezu sa mišljenjem, sa filozofskim, smatram da su njima otkrivaju jedni veliki svjetovi i da su oni inspirisani jednom imaginacijom pjesnika čije slike, poetske slike, oni su pretvorili u likovne prostore. Ja im čestitam i želim da nastavi, a i u buduće da naši se pjesnici i umjetnici zajedno, kao što je to dekan Đakija rekao, druže, ja vam se zahvaljujem na pažnji. Zahvaljujem se profesoru Krstiću, sada pozivam i našu mladu slikarku koju upravo profesor spomenuo, Ulpetu Crnovršanin, da nam još jednom recitacijom ili doživljajem pjesme našeg Fatmira Baćija približi njegovu poeziju. Kazivaću pjesmu Uspavanka. Još pamtim uspavanku, što pjevala si davno, nad mojom bešikom Bosno majko. Nježna je bila, bistra, puna lijepih želja, pjesma. Nekad u slatkom snu me slala, sad zbog nje ne mogu da zaspim. Još pamtim u spavanku što pjevala si davno. Mila je srcu mome i još bi da je slušam. Na krilu tvom da se njišem, te da me mine moja suza slana. I srećan bi bio samo tu da zaspim, pa makar se nikad ne probudio, sve dok je amet dana. Pozivam profesora Huskovića, rukovodioca departmana za umjetnost, da nam malo i približi svoj doživljaj poezije Fatmira Baćija, ali i sam projekat na kom je iscrpno radio sa studentima neko vrijeme. Hvala, profesor. Uvaženi predsjedniče glavni muftija, uvaženi prisutni, uvaženi naši studenti našeg internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Kažem internacionalnog univerziteta zato što internacionalno zna i ponuditi upravo ono što niz taj obrazovni proces naši studenti stiču znanje i na fakultetu umjetnosti i na fakultetu književnosti. Velika mi je čast i zadovoljstvo biti dio ovog skupa, kažem velika čast s tim, velika čast zato što sam Baćije upoznao 2003. istim putem, istom viziju upoznati Bosnu, prošetati Bosnu. Tada sam ja spremio jednu veliku izložbu koju sam posvetio deci bez roditelja. I te prilike dok sam ja stvarao tu izložbu, radio na izložbi, Baći je tada napisao jednu predivnu pesmu o mom stvaralaštvu. Ja sam samo večeras teo malo uzvratiti ono Baći što je mogao ponuditi onom vremenu, znači 2003. na neki način samo malo uzvratiti, ali počastiti našim studentima koji to nesebično, neškrto znaju se uhvatiti ovakvog projekta. Projekat koji smo krenuli sa dekanom Jahijom, ako Bog da, ćemo isterati do kraja 10 umjetnika, 10 pisaca. To će na kraju ćemo krunisati jednom predivnom monografijom, gdje će naši studenti našeg internacionalnog, naši studenti Sandžaka, naši studenti Bošnjaci, Bosne i mnogo šire doznati o našim književnicima i našim likovnjacima, zbližiti, ponuditi, počastiti ovako kao što je to večeras. Ja bih samo želeo jedan veliki aplauz, toliko od mene. Hvala.
pozivam također studenticu Dženetu Muratović da nam još jednu recitaciju iz poezije Fatme Robacija kaže. Riječ. Svaka riječ na meda mi stala, neće stihu redom da se vežu. Kad mi drsko stane, pa i mala, mrsi sve, a pjesme jekom lječu. Lahko ptici svoje gnjezdo sviti, nebom lahko da poleti šalom, ko u igri lahko zapjevati, nema riječi da muti po glavom. A ja jadan trebam bitku biti, svaka riječ svima da je gnjezdo, svako njome širom da poleti, duši pjesma lijek na rani mjesto. Zato mjejdan riječima baš dijelim, zimi njima da istopim raz, kamen gori, vodu da iscijedim, osmijeh u sjaj, a bolima spas. Sada ću zamoliti, naravno da nam je posebna čast i posebnu draž predstavlja što je večeras sa nama i predsjednik univerziteta i što će upravo predsjednik univerziteta govoriti o Fatmi Robaciji, o njegovom i stilu i njegovom iskazu kao i doživljaju njega, ja mislim prije svega kao velikog mislioca Bošnjaka i cijelog ovog balkanskog prostora, ali vrlo bi bilo interesantno da nam profesor, odnosno predsjednik univerziteta nešto kaže i o poeziji Fatmi Robacija, pa ću ja zamoliti muftiju Muamera efendiju Zukorlića da nas obrati. Assalamu alaikum. Hvala Allahu Dželešanu i neka salavat njegovog miljenika, vjerovjesnika, njegovu časnu porodicu i sve vas. Izazov je večeras imati pored sebe Fatmira, ispred sebe, neposredno ispred sebe i oko sebe Fatmirovu poeziju, a onda imati sve to na univerzitetu, našem univerzitetu. Koji je nastao kao čudo prkosa i iracionalna hrabrost spremnosti sučeljavanja sa nečim što je do tada i do sada smatrano nemogućim, bar na ovom prostoru. U tom svjetlu i izazov čuda da se na ovom univerzitetu sa dekanima i profesorima ovog univerziteta, a najprije studentima, uđe u nešto za mene do sad nepoznato, avantura. Ne kažem avantura zato što nemam drugu riječ, već zato što mislim da je ta riječ adekvatna. Jer pokušaj da riječ pjesnika stavite na platno je velika avantura. Kakav god ishod bio, ja vam čestitam na tom skoku u zrak, a onda i prostor. Ja nisam siguran šta iz toga može da izađe, zato što čvrsto vjerujem da je riječ najjači i najkvalitetniji oblik izraza i da ma kakav ishod pokušaja stavljanja na platno poetske riječi će samo ovjeriti kvalitet te riječi. Sada, nije to bilo koja riječ. To je poetska riječ.
ali nije ni bilo koja poetska riječ. Nije čudo ako ja kažem da je inspiracija većeg dijela moga života u riječi. Ali potpuno svjestan da je poezija najkvalitetniji oblik ljudske riječi. Imao sam otprilike za nekih, ajde da kažem, zadnje dvije decenije mojih raznih susretanja sa riječju. Vrlo raznolika iskustva, čak i raznolik odnos, pa i prema samoj poeziji. Nekada sam joj se tako približio, pa mi se učinilo da me može spržiti, da ne završim ko onaj leptir što kruži oko vatre, misleći da je svaka, da je i vatra svjetlo. Pa sam onda pomalo uzmicao, a nekada sam se odmicao da bi je bolje vidio. Vjerovatno je bilo i do mene, ali mnogo češće do samih pjesnika, kako sam se sa kim susretao. Ono što su priznati pjesnici svjetskog glasa, kod njih sam naišao na nesporno dvije dimenzije kvaliteta. To je kvalitetna misao i prefinjeno izbrušena riječ koja iskazuje tu misao. To se može komotno reći za velike pjesnike. Ono što je bio moj problem sa velikim pjesnicima jeste treći zahtjev na kome sam ja insistirao. Neko mi to može zamjeriti na izrazito islamsko-duhovnoj subjektivnosti i nekad će. Jako malo velikih pjesnika sam našao koji su mi odgovorili i na moj treći zahtjev ili želju. Izbrušena riječ, lijepo rečena misao, je kao najljepše pakovanje u kome se dobija poklon. I to je uvijek prva reakcija. Kada dobijete poklon, fino upakovan, pažljivo odabrano pakovanje, sve odmjereno, stilizirano, tog trenutka i ne razmišljate o sadržini poklona. Po samom pakovanju vidite i od koga je poklon i kakav je taj ko vam donosi taj poklon. Svakako da se podrazumijeva da kvalitetno pakovanje ili savremenim jezikom rečeno dobar marketing podrazumijeva i kvalitetan sadržaj. I savremena industrijska proizvodnja koja želi da traje poštuje ovo pravilo. Jer jednom vas može prevariti. Ako vam daju lošu čokoladu u divnom pakovanju, drugi puta možda, a treći put nikako. I uglavnom od velikih i priznatih pjesnika dobijete i dobro pakovanje i kvalitetnu čokoladu. Ali moj zahtjev je išao dalje.
Ja sam tražio nešto što nije popularno kod takvih proizvoda, a to je da čokolada bude još zdrava. I onda su tu nailazila velika razočarenja. I to kod veoma, veoma velikih i priznatih pjesnika. Iako ja nikad o tome javno nisam govorio. Čak prvi puta sada nešto o tome govorim. Jer veliki pjesnici će ostati veliki, rekao ja to ili ne rekao. No, i kad bih mogao da im okrunim veličinu, ja ne bih to uradio. Jer nije moje nikome da okrunim veličinu. I moja bi riječ izgubila na vrijednosti ako nekom okrunim veličinu. Neću pominjati one pjesnike kojih je jako malo, a koji me nisu razočarali u zdravosti sadržaja. Ali ono što sigurno jeste, uz sve rizike da imam zadršku dok govorim, jer je Fatmir pored mene i sluša, uz punu svijest da hvalospjev u prisustvu onoga koga hvalite je poput bacanja pijeska u oči. Ali ja ga zaista ne hvalim. I ovo što govorim i što ću reći uopće nije hvala. Jer kad ovo govorim, uopće nemam osjećaj da govorim o nekom ko je pored mene i ovog trenutka nemam ni želje niti namjere da vagam refleksije. Ali moram da posvjedočim prosto, jer mi koji smo odgajani u islamu znamo da svjedočenje nije pravo, nego obaveza. I naša vjera i cjelokupni vrijednosni islamski sistem počinje od svjedočenja. I razdjelnica između vjere i nevjere je svjedočenje. I naša šifra, ključ i ulaznica u islam se zove svjedočenje na arapskom i našem jeziku šehadet. I zato je svjedočenje mnogo više od detalja u sudskoj istražnom postupku. Svjedočenje je demonstracija istine. Svjedočenje je otvaranje vrata istini. Svjedočenje je trasiranje puta istini. A sve to zajedno znači da tamo gdje stanuje istina niče pravda. A gdje niče pravda raste pravo. A gdje raste pravo, tu su plodovi prosperiteta, stabilnosti, blagostanja i svega što je dobro. A to cijelo drvo se zove drvo slobode. Baš iz tog razloga ja ovog trenutka svjedočim ili čak samo otpočinjem to svjedočenje. Jer došao sam ovdje samo zato što mi je Fatmi rekao da on želi da ja budem tu i nisam se ni raspitivao šta će tamo da bude. Jer ako Fatmir u nečemu sudjeluje, a još je to na univerzitetu, onda je samo pitanje da li ja uopće fizički mogu da budem tu. A ako je to moguće, onda uopće ne pitam ni šta li je to, ni da li to vrijedi. Ja znam da to vrijedi. I
Mislim da ne moram ni iznijeti sve moje osjećaje, ja mislim da oni zrače ovom prostorijom. Moje svjedočenje glasi: Fatmirova poetska riječ je istina. Rečena predivnim poetskim jezikom. A istina znači zdravlje. Zdravlje duha, zdravost misli, zdravost ambijenta. Kada bi neki od takozvanih organizovanih naroda imali Fatmira, oni bi ga držali kao ona kutija za atomske bombe kod Obame i Putina. Ako je ta kutija kod mene, nek ostane. Ja je neću zloupotrijebiti, ali to ne znači da je neću upotrijebiti. Zato, braćo i sestre, prisutni poštovaoci istine i ljepote koja izranja iz istine, ja sam počašćen, a vjerujem i vi, što sam večeras ovdje. Potpuno sam svjestan da ovog trenutka misao i poezija Fatmira Baćija je kao svjetlo koje je preblizu oči. I nisu na odmetu poneke sunčane naočale ili malo distance da bi se malo bolje sve to vidjelo. Ja ću raznim drugim prilikama, ako Bog da, govoriti, ovo je samo početak. Ali sada jednu ličnu impresiju, ali samo jednu, jer ne smijem ući u druge. Već sam rekao da ću biti na jednom drugom mjestu u 8 sati, ali nadam se da će mi oprostiti što kasnim. Allah Dželešanuhu mi je podario mnogo, mnogo blagodati za ove moje 4 i nešto više decenije života. Ali posljednjih godina sam se toliko nadozirao blagodati da me jako teško bilo osvježiti. Znači. Ali vam moram opet posvjedočiti pred Bogom i vama da je Fatmir moje najveće osvježenje posljednjih godina ovdje. I ja mislim da je on osvježenje za Sandžak, da je on osvježenje i otkriće za bošnjačku naciju, a djelimični gubitak za albansku naciju. Nek nam ne zamjere što smo ga uzeli, jer smo uzeli naše. I zato nemoj da zamjeraju što smo ga uzeli. Neko nek nam zahvaljuju što smo im ga toliko dugo bili dali. Ali vjerujte, ono što Fatmir
osjeća, misli, govori i radi. Nadilazi sve granice, uključujući i nacionalne, etničke, jezičke, kulturološke i sve druge. Jer svjetlo istine inače ne poštuje granice. Zato ovo veče doživljavam kao snop svjetlosti. I mislim da ovo Fatmiru ne treba. Ja čak znam da, da se sada neprijatno osjeća. Evo, nisam ga ni pogledao, a znam da se neprijatno osjeća. Jer znam da njegova duša ne želi ovu vrstu priznanja. I njegova duša zrači baš zato što iščekuje samo jedno jedino priznanje, a to je ono od Stvoritelja. Ali i ova naša priznanja ili svjedočenja nisu nešto što je mimo priznanja od Stvoritelja, već zapravo imaju težinu jer su u tome smjeru i predstavljaju dovu koja u sebi sadrži zahvalnost. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj ko ne zahvaljuje ljudima, ne zahvaljuje ni Stvoritelju. I ja se osjećam srećnim, iako ponekad kada nešto otkrijete, svaki čovjek kada ugleda neki dragulj, instinkt mu nalaže da ga sam uzme i da ga nikom ne da. To je odnos prema draguljima. Ali to je odnos prema materijalnim draguljima. Jer materijalni dragulj, on izaziva materijalnu reakciju. Ali duhovni dragulji, oni izazivaju drugačije reakcije. I svaki moj razgovor sa Fatmirom je bio natapanje moje duše i uživanje u tom dragulju, međutim, imao sam drugačiju reakciju i nedostatak zadovoljstva zato što sam samo ja u prilici to da slušam. A sada kada vas vidim ovdje, svjestan sam da polako taj snop svjetla izlazi iz jednog zatvorenog prostora, veoma limitiranog prema jednom čovjeku ili par ljudi. I zato Mubarek Olsun u univerzitetu, Mubarek Olsun Novom Pazaru, Sandžaku i ja mislim da ja ne zavidim ni Rusima ni Amerikancima na atomskim bombama. Ali ja mislim da će on nama zavititi na Fatmiru, ako ne danas, onda za 100 ili 200 godina, u to sam ako Bog da sipa. Zato ja znam šta ja želim i hoću, a preporučio bih to i vama. Da dragulj koji u sebi sadrži istinu, duhovnost i ljepotu dijelite sa drugima, jer je ti dragulji su kao sreća i radost. A sreću i radost možete okusiti samo ako je podijelite s drugima. Kad se neko raduje sam četiri zida, izgleda kao da je poludio. A kada se raduje sa porodicom, prijateljima, što ih je više, čak i ako pomalo luduje, ne vidi se. To postaje normalni način iskazivanja radosti. Zato radost i sve velike vrijednosti imaju smisla samo kada se podijeli. Zato molim Allaha dželešanuhu, prije svega dekana Huskovića kao ideologa ove manifestacije nagradi za ovu ideju, inicijativu, a potom i dekana Ratovića i profesora Krcića i sve vas studente
asistente i prisutne koji ste evo i večeras pokazali da originalnost istine, originalnost ovog univerziteta zapravo predstavljaju glavnu snagu i oružja naše sandžačke, bošnjačke, ali i opće ljudske slobode. Zato nemoj da vas sekira ni Beograd, ni Podgorica, ni pendreci, ni čizme, ni agresija, laži sa tih medija. Nemoj da vas to sekira, jer to je mrak, ma koliko bio gust, ne može da se odbrani od jednog zraka svjetla. I zato nemoj da se bavimo mrakom, nego svjetlom. A dolazak svjetla će uvijek značiti bježanje, bezglavo bježanje mraka. Tebi, Fatmire, da Allah dželešanuhu podari sve što je dobro i što želiš i ovoga i budućega svijeta. Ja vjerujem u Allahu dželešanuhu milost koju ti je podario. Bilo kome drugom ovo ne bih rekao u njegovom prisustvu, rizikujući da će se uzoholiti, ali Allah dželešanuhu se tebi smilovao i još će, tako da se to neće desiti, inšala. A ja želim da ti nastaviš da osvježavaš ovaj univerzitet, Novi Pazar, Sandžak, bošnjački narod, Balkan, sve one koji hoće da zahvate sa bunara istine i dobre poetske riječi. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mislim da smo svi zajedno večeras uspjeli da doživimo jednu novu dimenziju našeg predsjednika univerziteta i da nam niko drugi ne bi mogao na ovaj način prikazati našeg Fatmira Baće. Ja mu se u ime nas, prije svega meni i profesora Huskovića, posebno zahvaljujem. A sada i pozivam Fatmira da kaže jo nekoliko riječi ili, kako smo, ako mu je lakše po protokolu, kaže i nekoliko svojih pjesama. Kad bi me muftija kudio, ja bi tražio avokato da se branim, ali kako da se branim od ovog ovako. Hvala svima, nemam šta da kažem. Češ ja da izađem? Hoćeš ja da izađem? Hoćeš ja da izađem, a ti sjedi. Ti nastavi da govoriš. Mene izvinjavaju. Hvala. Hvala. Ja vas pozivam da pogledate slike koje su naši studenti pripremili.